jer na taj način memoriramo i njihov trag i nasljeđe,
osobito onda kada je riječ o osobnostima sa izrazitim senzibilitetom koji su i u nama ostavili otiske svoga vremena. Upravo takva osoba bila je gospođa Tereza Gović i učiteljica i pronositeljica baštinskih tragova i književnica. U njenim djelima i danas iščitavamo male svjetove i doživljaje prostora, ne samo onog koji je bio njenim ishodišnim podnebljem, nego i uopće svojevitog kulturološkog nasljeđa dubrovačkog kraja. Sjećam se, jednom sam je pitala u davnim godinama naših susreta, a to je bilo prije 30 desetljeća, kada piše, zašto piše, kako piše. Sjećam se da mi je odgovorila da najviše volim pisati na balkonu i to na pisačoj mašini. Meni je to u tom trenutku bilo nešto vrlo neobično, jedan gladni priziv neke Fellinijeve slike, jedna mediteranska živost i allegro. I upravo svaki put zapravo kad se sjetim gospođe Tereze, prva misao mi je ta, to moje oduševljenje i fasciniranost tom slobodom, kreativnosti, uopće tom gestom pisanja na balkonu, jer ne zaboravimo, mi smo danas digitalna era, jer u to vrijeme kompjutora nije bilo. Moj prvi susret uopće sa gospođom Terezom zbio se u mojim prvim formativnim godinama radijskog posla, mislim baš 1989. Ne sjećam se detalja razgovora, ali se živo sjećam da sam nakon nekoliko izmijenjenih rečenica zaista imala osjećaj da se poznajemo jako dugo. Te godine Tereza Gović objavila je svoju knjigu Šetnja kroz stare dubrovačke vrtove, malu knjižicu ispunjenu snažnom i zanesenom zavičajnošću, pripadnošću i gotovo bih rekla predstavljenom svojom dušom i unutarnjim habitusom koji je pronosila u sebi. Bio je to mali irski putopis, vremenopisan i vremeplovan, tako da je moj prvi susret s Terezom zapravo bio i moj prvi susret, literarni susret s riječkim baštinama i džardinima i oplemenjenom prirodom iz očišta koje je bilo blisko i zanimljivo svakome tko je uistinu želio prizivati stara i davna ili davno prošla vremena i u njima uživati. Ne znam koliko tako pomiranje literarno i poetično može fascinirati nekog danas, pripadnika mladih generacija, u vremenu digitalnih medija, kada su virtualne šetnje omogućene u svakom smislu, ali u to vrijeme, kad se to stavi u kontekst prije 30 godina, literatura i knjiga bili su i mediji i inspirativan zvuk upravo za takav klub. A u toj i ostalim knjigama koje je objavila uvijek jednako ponesena tim rajskim vrtovima svuda oko nas, stvarala je male lirske putopise i rekli bismo memoarsku štivu u brbačkom kraju u kojem nije nedostajalo kritičkog propitivanja, zapuštenih spomeničnih lokaliteta i konsultiranja relevantne obnove literature upravo na te i srodne teme. Dakle, u knjižici posvećene šetnji kroz stare dubrovačke vrtove uslijedila je još jedna posvećena rodnoj rijeci Dubrovačkoj pod nazivom Slike i legende rijeke Dubrovačke. Kasnije smo u radijskom programu surađivali i u vezi s njenim dvijema knjigama Priče oko Opreta. Fragmente iz njene knjige čitao nam je nažalost također pokojni glumac kazališta Marina Držića i Ivica Barišić. Danas sva forma čitanja proze nije ništa neobično u radijskom svijetu i uopće to je jednostavno nešto što je danas čak i uobičajeno za slušatelja, ali kad to stavimo u kontekst prije 30 godina, onda je to zaista predstavljao jedan mali programski iskorak. Napisala je i knjigu Dubrovački krajolici u kojoj je u formi putopisne proze govorilo o ljepotama Konavala, rijeke Osvojnika i Loboda. Uslijedile su i zavičajne priče i dubrovačke povijesne miniature u dva sveska, a za knjigu Dubrovačke povijesne crkvice dobila je i nagradu Grada Dubrovnika 2003. godine. Mi smo se sporadično tijekom tih dugih godina susretale s vremena na vrijeme, uvijek ljubazna na poziv za dolaskom bilo Dubrovnik u kojoj je bio smješten naš radio.
Često je gostovala u mojim emisijama o kulturnom nasljeđu, o nematerijalnoj baštini i svemu čime se zapravo bavim, jer sam uvijek u tim našim susretima pronašla upravo onaj mali odabrani dio svemira koji mi je trebao u tom trenutku, neovisno o tomu je li se radilo o štovanju blagdana ili odrazu nebeskih svetaca u graditeljskom odnosu prostora ili njenom sjećanju na djetinjstvo i odrastanje u Rijeci Dubrovačkoj. A ta njena sjećanja, dakle i pred mikrofonom, ali i mimo mikrofona, uvijek su mirisala na godišnja doba i na gribizne latice cvjetova šipka i tamno crvene ruže Ondra Doca s Jozom Kinčaricom i na kusove Đorđina i na grane zrelih kriješava načičkanih djecom i vrabcima, citiram jednu rečenicu, i uopće zapravo plodova koji su u sebi nosili tajnu i zabavu života. Tereza Buzelić-Lović na svijet je došla i ovaj svijet napustila u svibnju, mjesecu koji nagovješta sve ono što prepoznajemo kao radost ljeta, kao osjećanu energiju življenja i života i buđenje prirode. Sad smo u lipnju i tu ćemo se zaustaviti načas u rečenicama koje je Tereza Gović u svojoj posljednjoj knjizi Primorski kalendar posvetila upravo ovom mjesecu. Lipanj. Jedne nedjelje, dok se dežaci odmaraju i po predkućama čekaju sjedi u grupicama, djeca se ukupla u tuđe kriješe. Dole ih na kako živima po škavinoj, matovoj i Ivanovoj peči, a na stavljama sastare vinasto ružičaste krustavice. Zagrizeš plod, pogledaš, a ono ti se otvori crvenkasto mesto na jezik i urne slatkoće. Vodnice crvenkaste, kao da si vino razvijedio vodom i dobio nekakvu bevandu. Ali tako je lijepo napuniti usne ovim plodovima. Što se sitne beru, brzo poput ugrava. Potovim jezikom potražiš špicu, ispljuneš je u travu i piješ sok. Lagan, prosiran i nezuhodatan. Vino se griješ na najvišim granima prinule požutljenim i sočnim prečinima. U svakoj je crk prilipljenu skoricu, ali kad djeca nagradu nastavlja, to se ne gleda jer se mora kušati od svake, a pogotovo od crkvi što su se među lišćem zaoblile pune soka. Lipanjske kiše padaju obično prve septembrne, a uz dobore i po rubovima košenica već spijeni stogovi. Pada je noć u prava, dugotrajna i obilata, čuje se kako grmi od brgata, pa sve baca i ugave unje, poviše torete, lješkića i golubova kamena. Iz zemlje bije svježina, u otvorene umjeste struji glada da se mati diže, padi iz morala deku, prebacuje preko dječjih postelja i u sebi broji je li po pečama ostalo nepokupljenog sjena, jesu li kokoši zatvorene i kako se od osko s neba oglasi tresak, križa se u žutoj svjetlosti nove munje i svako malo u strahu zaziva Jozef i Marija. Ujutro se budi dan, čist poput stakla, s čepresate ore vraci, pjevaju slavu i upletu. Visoko na opravan nebu i mlastavice. Zemlja mokra, od mokrine crna, a oko 11. se na suncu okrasto prostužila i po njoj se uhvatila kovica kao po razdrovanom ravinjaku. Iza glavice se na jabukama zaokrugljeni plodovi. Stisnuti su grozdove i neće proći nego 2-3 sedemane i grane će odrešćati od Melampija Petrovača i Dušica. O svetome Petru prve jabuke dosrivaju. Zagrizaš li Petrovaču zubiti za žeripne oglatku koricu, a u njoj sok preljiva se od crvine. Okus mu nalikuje na sve sokove koji se viju po debljima i od kojih su nastali svi Božji okusi. Petrovača se ne možeš najesti, zato djeca sjede na međama, a ruke im pune jabučica. I na visokim se stavnim smokvama, petrovkama, modri plodovi preko noći zažutjeli,
omekšati i odpretili depresije. Pogledaš od osto, a ono prema tebi gledaju zaopljene široke poput vimena zrele smokve, velike poput pesi. Otvoriš smoku po sredini, a unutra se razlije mjesto, žučkasto vedeno pitko i hladko. Klizne iz mjese, a hodaš li pobočenim putima, zato ostaju bačeni placi, a u smokvinu se deku roje bumbari i pčele medonosne. U brazdama se viš, ježovac probao na pritke, napravio zložac, iz rubove se carile mahune. Iz gusto lišća i kvica, glatko proviruju dugulesti, petelji plodovi, cvjetaju pupatori žutim cvijetom, stučkom što nalikuje na crkvenu svonu. Iz Petrovog ulišta lete radilice, zadiću se na lube. U čepresati se bijeli i crni murbini plodovi svalili na travu, udaraju od lepo šušte u lišću. Zadrže se trenutak i potom se čuje kako mekom pljusku mnogo drumanih, umornih plesačica. Na tuču se iz među presavi jako crveni i roza garfuli. Miriš u pozivetu, svaki cvijet otvoreno gleda u sunce, a uz njih se u tvrdoj skrašnici u lakiranom smeđenom dijelu odmara stari bavor. I drača cvijeta po zaraslim potocima. Odjednom bukne za zeleni, na vrhu grančica otvore se sitni globučići, zrakasti kao mlado sunce u izvoru podnom palate. Po izniku travi, poletak raste. To se stare kornjeđe prošetale, oklopi puni pečata, a na skrovitim mjestima uz potoke gdje bije sunce, zemljom pokrivena, griju se pjenova jaja. Prikvečer se iz ledine bio lasove, skoro se dotižu vlati po potocima. Čim mjesec zasjedi iznad čempresa, sa stare se kuće oglasi ćum. Namiguju mu zvijezde šuškajući pod jabukama sitne noge ježeva. Svijetom putuje vjetilo doba. Visoko se nebo otvara i nadgleda skrašnicu po ulici do stare Čarakovice, kaj iše u žutoj i narančastoj pretilini. Pregršta napija što se slične starinskim šalicama ozivaju s pomoženih trava slatkim mirisima. Eto, to je ono što uvijek oduševljavamo mnoge koji su pročitali te te sočne i koloristične slike vremenova uistinu i prostorom i emotivnim putopisom. Međutim, uz svoje izdvojene naslove Teresa Gović pisala je i za serijske publikacije, ali istodobno bila je i učiteljica koja je i svom pedagoškom radu na učenike prenosila senzibilitet prema svijetu oko nas, prema nasljeđu i prirodi, koja svojom estetikom oduhovljuje i nas same. Tako da i mladi bili su u njenom profesionalnom fokusu, baš kao i sveci, čije je nebeski vremenopis i hodogram pratila u svojoj prozi. Pred nama je vladan Svetog Antuna, koji je duboko uronjen u tragiranu misao i franjevaštva i ovog samostana, ali i ovog podnevlja. Nike. Sveti Antun. 13. lipnja i dan je Svetog Antuna Patronskog. On nosi u naručju u djetešce, a u ruci pokret vjera. Jedno i drugo izražava čistoću, dobru želju i vrijedne nakane. To je vlada koji vjernici pred pragom ljeta najviše čekaju, a u nebo se svakako i kad iskupe dragi predmeti i zatreba sreća, zavjetuju Svetom Antunu i pred njegovom se crkvom, pa koliko god u jednom danu puta prošli, javaju znakom križa. Antun je povezan s vjerima. Cvjetaju velikim bijelim i lomnim cvjetovima oko njegova dana i u njima se žuti tuča s vijem čelama, a iza čaške se rasipa miris opujan i vrtoglav.
Antunovim srcrkama uvijek kura mnoštvo asketskog lika u dugoj fratarskoj hali svemideć, moćan i dobronamiran. Antun se Padovanski onda ustrojio s pukom i pomogao mu u najtežim nevoljama. Možda ovom završku o svetome Antunu nije na odmet dodati jednu obliku formativnu misla o sebi, koju je u jednom predgovoru svoje knjige još jednom libru uspomena i priziva akadijskih zaborava ili nezaborava, rekla bih, napisala Tereza Gović. Pokušavajući čitatelju i onome tko će s njom ploviti nasljeđenim imaginarijem sjećanja, otvorenim albumom spomena i otimanja zaborava u ljepote življenja, koja je možda, a tome sljedeće i njene knjige, nekad ranije imala i ipak bila više po mjeri čovjeka, Tereza Gović introspektivno je i nježno oslikala onaj tanani, onaj intimni i skladni oslik vremena i svijeta, koji se svojim zapletenim odrazima zrcalio i u njenim knjigama, a one opet u toj interaktivnoj igri mašte uspomena i sjećanja u njenom životu, koji je i danas, nakon toliko godina, ostao i kao zabilježeni zagovor u librima koje je napisala. Kad bi čitav život bila određena bilježiti nekadašnje sitnice seoskoga života, uvijek bih srcem i dušom bila više od običnog promatrača. Taj je osjećaj poznat množini nostalgičara i koliko se god branili od osjeća na prošlosti, misleći da nam oni brane budućnost. Mislim da su sretni pojedinci koji u sebi nose slatko vreme radosnog odrastanja. Ima trenutaka u danima kad me pretplavi osjećaj prošlosti. Mogu ponoviti čitave rečenice materinog i čačinog govora, mogu osjetiti tišinu ljetnih večernika i sa susjedima, sjedala na kamenim skalinima, pizarovog ljetnikovca i slušala gdje se skupirte, otegnuto i melodično javlja, usamljeni čuk. Gledala bih kako sople gromade pareža, nebeska ruka jednu po jednu pali zvijezde. Zamišljala sam da iza toga modrila i plave svjetlosti zovu svih nas neki daleki čarovni puti i da se jedno mora iz tolikog sjaja otvoriti prolaz pun znanja i ljepote. Sad, naravno, znam. Ja sam tada odrastala i svaki mi je osjet bio zaposjednut beskrajnim ugođajima od stišanih glasova starih do mekih sjena ljetnih noći. Ali što je bilo s onima koji su do mene sjedene? Tu je bila tetka Brana, Dundo Iva i teta Marija, moja braća i sestra, mnogi iza sebe. Oni su znali više od mene. Pa zašto su onda zadali večeri zračenje lijepi pričama i bili potpuno zarobljeni osjećajima koje sam čutila u sebi? Ja sam ih voljela čitav život. Većinu sam otpratila na posljednje počivalište i znala da se s njima prekida jedan način života koji je postao dio mene. U sebi sam znala što je odrastanje. Oni su me polako učili životu. Sve čime su se služili, što su radili i osjećali, postalo mi je jednog dana dragocjen. Stari komini, popreti, saloče i trpeze, baština od koje se živio, rađanje i ukopi, običajne i sudbine. I nesmijući to pratila sam, živući vlastiti život i njihove udese, kako to obično bila u malim mjestima. Mislim da su mi oni bili istinska i velika obitelj, i onda kad mjesecima i godinama ne bismo ni riječi smijenili ili kad ih ne bih stigla vidjeti. Zbližilo nas je mnogo ljetnih noći pod mjesecom kad se oko golubova kamena razbijala tmica od visokih i razigranih zvijezda. Također sam spoznala trošeći vlastite godine da u životu nikada nitko nije dovoljno naučio. Sad znam
Tento dar. Novo venčanje koga zaslužujemo. Živimo na komadiću sela u kantonu grada. Putujemo svijetom, prolazimo dragocjeno vrijeme dosluđenih dana, a ništa ne naučimo do kraja. To je sreća jer na puti nisu zapriječeni, saznanja je istrožena. Stoga se mogu nasmijati svojoj prijateljstvoj zavoli da stari moga djetinjstva sve znaju. Znali su upravo onoliko koliko su u trenucima osjećali. Bili su znatiženi licima okrenuti svakom novom danu. Dozvolili su da ih zarobi i začara osjet ljetnih noći. Voljeli su se i spavali zajedno. Ljubili se i plakali u nevoljama, vjerovali da su sreća i radost dragi i da nikada ponovno neće plakati. U privrženosti i zavičaju nema dugovanja. Mi ga, taj zavičaj, nosimo u sebi i to je sve. Vrlo jednostavno i iskreno. Tražiti više i izgovarati visoke riječi o ljubavi, puko je fraziranje. Ali nikada ne pobjeći od sebe, jer se od sebe i nema kome pobjeći. Najveća je istina otkad postoji čovjek i njegova duša. A sada već me reći da je duša, ono će koji vas resopila. Negdje obliku da bi završen misao. Ja samo mogu još jednom potvrditi da je nakon toliko godina, a desetljeće je prošlo zapravo Tereza Kuzmanić Bolić je s nama i još uvijek pulsiraju njeni životni ciklus i njenoj prozi i ono što fascinira i danas je upravo taj vremenoplovni, vremenomisni, lirski otisak koji još uvijek ostaje i ne samo kad je riječ o rijeci Dubrovačkoj. Vratimo se duši jer ona se već raz otopila. Da, duša. Imali se dušu vas dvije večera, sad je jeste. Bilječnike, rekao sam, interpretirali njezine tekstove, vratili nas malo u taj svijet, žalim što nema ljudi koji znaju mikrolokacije tamo u 40 sati i oni, to bi još daleko sadržajnije bilo, ali u svakom slučaju, evo, sretni smo da se bar malo se mi i ove koliko nas ima prisjetili. Hvala vam svima i vidimo se sutra na večer. Živimo. Sutra se opet vidimo.